Dobar dan, dragi job stranci moji, nadam se da ste dobro danas. U ovom videoklipu ćemo pričati o tri stvari koje ti možeš kontrolirati i koje će tebi uspjeti u životu i u poslu biti uspješan, ok? Te tri stvari su meni. Kad sam ja tu skužio da ja mogu te stvari kontrolirati, meni su toliko pomogle da ja stvarno sam mogao i svoj biznes i svoj život privatni poboljšati. Puno, puno, puno bolje biti. I prva stvar je tu tvoj trud. Tvoj trud. Ti možeš kontrolirati svoj trud. Ti svaki dan odlučuješ koliko ćeš se truditi za svoje cilje, koliko ćeš se truditi, hoćeš li učiti, ili nećeš učiti ako si u školi recimo, ako studiraš, ili ako bilo šta, hoćeš biti ekspert negdje ili krenuti svoj biznes, bilo šta. Ako imaš neki cilj i ne učiš i ne trudiš se, nećeš uspjeti većinom. Znači ti kontroliraš svoj trud. Hoćeš li danas ići u teretanu ili nećeš ići u teretanu? Hoćeš danas učiti ili nećeš? Hoćeš danas raditi na svom biznesu ili nećeš? Hoćeš li danas gledati ovakve klipove i razmišljati o životu i o biznisu? Ili ćeš gledati neke klipove koje su možda smješnije nego ovaj klip? Gdje ćeš se smijati, ja? A gdje ti neće možda pomoći u životu? Dugoročno. Ove videoklipove što ja radim, to je dugoročno. To ti gledaš sada i dugoročno će tebi pomoći. Gledaš neke videoklipove, neki memes ili šta ja znam na Instagramu, neke smiješne stvari, to ti pomaže kratkoročno. Znači, to ti sada u tom momentu pomaže, jer se smiješ, jer imaš dobru emociju. Možda si motiviran u tom momentu, ali to je jedan moment. Ovo što ja hoću je dugoročno. Dugoročno da ti sa svojim trudom, prva komponenta, znači sa svojim trudom, dođeš do uspjeha. Ok, to je prva stvar. Druga stvar u mojim očima je tvoje misli. Tvoja glava, tvoje misli. Znači, trud to je više tvoje ruke. Šta radiš svaki dan? I kako krećeš svoj dan? I kako radiš na svom biznesu? I tako dalje. Ali, misli to je mentalna stvar. I dosta ljudi misli negativno, misli o sebi negativno, misli, ako ne misli o sebi toliko negativno, da misli o drugima negativno. Znači, drugi ljudi su krivi, ili država je kriva, ili porodica je kriva, ili prijatelji su krivi, ili supruga je kriva, ona je kriva, ja moram stalno ovo i ovo rad zato što ona hoće ono i ono, ja to stalno čujem i vidim po ovom svijetu, ali prestani s time. Ako si možda i ti ta osoba, prestani s time. Što kriviš drugi? Što kriviš išta? Nemoj ni sebe kriviti, nego reflektiraj sebe i vidi šta ti radiš i šta ti možeš kontrolirati i kako ti možeš svoje misli kontrolirati pogotovo. Jer to je jedna od najbitnijih stvari. Ako ti možeš svoje misli kontrolirati, onda kontroliraš svoj život. Jer sve počinje u glavi. Sve počinje u glavi. Sve tvoje misli te vode na jedan put ili negativan, ili jedan pozitivan i uspješan put. I ako ti stalno misliš negativno, i stalno misliš nešto će biti loše, onda će i biti loše. Jednostavno tako. Ako ti misliš bit će dobro i to stvarno osjećaš tako, onda će to biti i dobro. Ali to treba biti u kombinaciji. Znači misli, tvoje misli, pozitivne misli, gdje hoćeš doći i kako ponašaš se sa ljudima i sa samom sebi. Znači da si dobar prema sebi i prema drugima. Ali to samo ide u kombinaciji sa trudom. Znači, moraš se i truditi i ići na taj put. Ne samo misliti, nego raditi. Znači, moraš u akciju ući. I tek kad kreneš sa poslom, sa radom, onda ćeš
uspjeti. Eto, to ti je, znači, te dvije komponente, tvoje misli. Malo se bavi s tom temom, možda ću neke videoklipove još sigurno o toj temi napraviti, raditi, ali misli, to kako misliš u svojoj glavi, to dosta, dosta onaj, i na tvoje tijelo se, znači ima jednu, znaš, pozitivno je za tvoje tijelo ako ti pozitivno misliš, jednostavno tako. I ako je negativno, onda dobiješ hormone, stres hormone, znači stres, sve se to u tebi skuplja sa mislima, stalno s nekoj svađi i tako dalje, onda kako ćeš biti uspješan? Kako ćeš biti uspješan s takvim mislima? Treća stvar, vrlo bitna i vrlo, vrlo, vrlo bitna, i stvarno mogu reći da je to, što se tiče uspjeha, biznesa i tako dalje, jedna od najbitnijih stvari. Trudi tvoje misli, ok, to su prve dvije komponente, ali ova treća komponenta, to su tvoje navike. Tvoje navike će odlučiti hoće ti biti uspješan ili neću biti uspješan. Vidiš, ako si ti navikao se svaki dan, recimo, piti, ili svaki vikend ideš piti, tu se navikao, tu jednostavna navika, svaki vikend, petak, subote ideš vani s tvojim prijateljima jer hoćeš malo i živjeti. Eto. To je tvoja jedna navika koja ti uzima kad ovako godišnje gledaš i para i vremena da radiš na svojim ciljevima. Ako svaki vikend izlaziš i trošiš vrijeme ovako, bez veze recimo. To su navike što nisu pozitivne, što nisu u korelaciji jednoj pozitivnoj sa uspjehom, sa biznesom. Fino izađu, jednom u godini, dva put u godini, tri put u godini, može i četiri puta, ali svaki vikend izlazite, to ti je trošak, znači navikuje se trošiti, ne investirati pare, nego trošiti pare, i navikuje se i trošiti vrijeme svoje, za neke stvari, za to vrijeme, za izlazit cijelu noć, da ja znam, što će te blokirati na tvom putu da budeš uspješan. To ti je sigurna stvar. Gledaj uspješne ljude na ovom svijetu, šta radi. Izlaze svaki vikend pijani, nisu. Radi na svojim ciljevima, radi i kad izlaze, onda izlaze pravo i imaju jednu zumu za to izlaženje i ode dva, tri puta i izlazi, pravo izlazi onda van. Ja. I onda je počasti ljude i sve, i onda je super stvar, ali to je kontrolirano. I pogotovo svakodnevne navike. Znači, ako ti svaki dan na večer sjedneš i gledaš televiziju 2-3 sata, to je jedna navika što ti uđe u krv, što ti uđe u tijelo, što ti isto neće pomoći biti uspješan. I ako ti počneš te navike nekako promijeniti, da imaš svakodnevne navike, recimo ako je televizija 3 sata navika bila, onda probaj eto sat televiziju gledati, 2 sata čitati neke knjige koje će ti pomoći na putu tvoga uspjeha. To je jedna navika koju možeš ti napraviti. I navike te, to traje jedno 60-70 dana, otprilike zavisi koliko je teška navika, ako je lagana navika jedna, što možeš brzo možda promijeniti. Onda možda traje 10-20 dana, neke navike traju i pola godine. A ovako, zato kažu ljudi, u prosjeku traje jedno 66 dana, dok jedna navika stvarno uđe u krv, da svaki dan to radiš bez problema. Isto kao, recimo, kad pomisliš kako pereš svoje zube. Jel misliš o tome da pereš svoje zube svako jutro i svako večer? Ne misliš o tome, to jednostavno radiš. I tako, ako ti uđe u krv, jednostavno čitati svaki dan, jednostavno može ovakve video klipove gledati i svaki dan se podučavati, svaki dan učiti, svaki dan raditi na tvom cilju, svaki dan sport raditi, zato sam ja rekao sebi, eto sada prije mjesec dana, ja ću svaki dan sport raditi, da to bude jedna navika. I to ne znači da ću ja svaki dan 3 sata ići trčati vani ili ići teretanu, za to nemam vremena. Ali svaki dan, barem 20 minuta, pola sata, sport. I to onda uđe u naviku. Ako to samo 3 puta tjedno radiš, neće ti nikad biti navika. Ako svaki dan radiš, bit će navika. Znači, malo trčat, malo
bicikla voziti malo. Sklekove raditi, 20 minuta workout, ima na YouTube svakakvi workouts što možeš raditi. To je jedna navika. Znači, vidi koje su loše navike u tvom životu i promijeni to kroz pozitivne, dobre navike. Eto, to ti mogu preporučiti. To ti u uspjehu će sigurno, sigurno puno pomoći na tvom putu. Eto, to su te tri navike u mojim očima koje će stvarno pomoći tebi na putu svoga biznesa, tvoga života, da će biti uspješan. I eto, jednostavno, možeš i meni reći koje su tvoje navike ovako, svaki dan. Ili negativne ili pozitivne, jednostavno napiši dolje u komentare šta ti imaš, koje navike. I to bi me zanimalo. I onaj, ja, jer ima sigurno i dosta loših navika, što svaki ima kod te. I ja imam svoje loše navike, tako je možda i ti. Pa eto, komentiraj dolje šta je tvoja pozitivna navika, šta je loša navika. I inače, ako ne pratiš ovaj kanal, nisi još počeo pratiti, naprati ovaj kanal, jer ćemo dosta, dosta više pričati o životu i o biznisu i tako dalje. Pogledaj ostale videoklipove tu. Nadam se da ti mogu pomoći. Nadam se da si na tvom putu uspjeha i sve ti želim najbolje na tom putu. Ćao dragi Džubstranci, vidimo se uskoro.